pa čak i veličina sama muškog akta. Osim toga, u slučaju su da su prikazana lica žena, privukla bi se veća pozornost nego njihova tijela. Kad sam krenula raditi svoj završni rad, nisam ni mogla očekivati evo, da će se pretvoriti ovo sve večeras. Tako da bi se kao prvo htjela zahvaliti svojim ženskim modelima, čije će imena ostati anonimna. Hvala im što su sudjelovali u mom stvaralačkom procesu.